Zavod zdravstvenog osiguranja Zeničko-dobojskog kantona do kraja januara završio je proces ugovaranja sa svim zdravstvenim ustanovama koje će ove godine dobiti 13 miliona konvertibilnih maraka više u odnosu na prošlu godinu. Ovo izjavila Mirzeta Subašić, direktorca Zavoda zdravstvenog osiguranja Zeničko-dobojskog kantona na preskonferenciji u Zenici na kojoj su predstavljeni rezultati rada ovog zavoda u prva tri mjeseca ove godine. Ovih dana počela je primjena elektronskih recepata. Aplikacija je uspješno instalirana u općinama Žepče, Olovo, Vareš, Visoko, Kakanj i Breza, a danas počinje jutešnju. Do kraja sedmice je u Usori i Doboj-Jugu, zatim Maglaju i Zavidovićima, a do kraja ovog mjeseca i u Zenci. Primjena je recepta ima vrlo pozitivne reakcije, kako od apoteka, ljekara, tako i pacijenata. Prednosti su višestruke, od olakšica ljekarima u propisivanju recepata, ispravnog pisanja i eliminisanju grešaka u propisivanju lijekova u skladu s važećom legendom za pisanje, do tačnog definiranja doze i količine propisanog lijeka u liječenju pacijenta. Za zavod to znači reguliranje potrošnje lijekova, kazala je Subašić. Osigurana lica će uvođenjem e-recepta dobiti brzu i kvalitetnu uslugu i mogućnost realizacije, odnosno podizanja lijeka u bilo kojoj apoteci u Zeničko-dobojskom kantonu. Sa 31. martom završena je kampanja Kupi markicu, ne plaćaj participaciju, novi projekt Zavoda zdravstvenog osiguranja Zeničko-dobojskog kantona. Istaknuto je zadovoljstvo urađenim, jer su, kako je rečeno, velika javna i privatna preduzeća prepoznala stvarne benefite koji će imati njihovi uposlenici. Prema prvim procjenama, markicu je kupilo nešto više od 13% osiguranih osoba u Zeničko-dobojskom kantonu. Upravni odbor zavoda usvojio je odluku o obimu prava na korištenje ortopedskih i drugih pomagala, zubno-pretetske pomoći i nadomjestaka, koja će se uskoro naći i pred zastupnicima Skupštine Zeničko-dobojskog kantona. Za ortopedska i druga pomagala planirano je 5,7 miliona konvertibilnih maraka. To je za 22% više u odnosu na 2017. godinu.